Evo, dijelite, možete krenuti. Izvolite. O osnovnoj školi Budiševo Topolova Zrušća. Škola je smještena u Sisačko-moslavačkoj županiji, nedaleko od grada Siska. Upisno područje naše škole je 50 km kvadratnih. Prva škola bila je u Prelošćici i počela je s radom 1856. godine. Matična je smještena u Budiševu. Područne škole od 1. do 8. razreda su još u Gušću i u Topolovcu. Područne škole od 1. do 4. razreda su u Prelošćici, Svinjičkom i Kratičkom. Školu pohađa oko 180 učenika. Izgled naše škole. U školi je 5 većih učionica, 3 kabineta za biologiju i kemiju, matematiku i fiziku i za likovnu grupu, te učionice iz informatike. Sa školom je spojena velika sportska dvorana. U svim dijelovima škole proveden je internet, a svaka učionica ima projektor i platno. U dvije učionice su pametne ploče. Na prvoj slici možete vidjeti kako izgleda škola u Gušću, a na drugoj škola u Topolovcu. Također, na prvoj slici možete vidjeti razred iz škole u Kratečku i razred iz škole u Prelošćici. Jedan dio naših škola smješteni su u srca parka prirode Polje. U blizini naše škole je grad Sisak. Jeste li čuli za stari grad? Tu se 1990. godine odigrala značajna povijesna bitka kod Siska, u kojoj je poginuo turski vojskovođa Hasan Paša Predojević. A ovo je i naš razred. Evo nešto o nama. U razredu nas je 24, 11 je dječaka i 13 djevojčica. Najviše volimo tjelesnu i zdravstvenu kulturu, veliki odmor, kuhinju naših kuharica, izlete i terenske nastave. Predsjednik razreda je Luka Ovanin. Prošle smo se godine bavili poduzetništvom, reciklažom i čitanjem. Ovo su naši božićni ukrasi. Prošli Božić su nam roditelji pomogli u izradi božićnih ukrasa. Izradili smo magnete, ukrase za bor i broševe šeširića od čepova i kartona. Mi volimo snimati i montirati radijske emisije. Prošle godine snimili smo radio emisiju o nastavi na daljinu i COVID-19. Ove godine nastavili smo raditi u e-twinning projektu. Kaštela su grad u Hrvatskoj koji administrativno pripada u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Pod nazivom Kaštela se podrazumijeva ni 7 spojenih naselja između Solina i Trogira. Kaštela su naziv za 7 manjih spojenih mjesta uz obalu Kaštelanskog zaljeva. To su Štafilić, Stari, Lukšić, Kambelovac, Gomilica i Sučurac. Kaštela graniče s Trogirom na zapadu i Solinom i Splitom na istoku i vrlo su dobro povezana glavnim cestovnim pravcima s tim dijelom Dalmacije. Kaštel Štafilić nalazi se na samom kraju niza prema Trogiru. U blizini se nalazi jedan od većih hotela u Kaštelima, Hotel Resnik, mjesto koje je ujedno i najveći turistički centar s pješčanim i kamenim plažama.
Hrvatski vladar, knez Trpimir, na svom posjedu ubijačima izdaju darovnicu gdje se prvi put spominje ime Hrvat. Godine 1500. Stjepan Štafileo započeo je gradnju Štafiličkog kaštela koji je dovršen 1508. godine. U kaštelu Štafiliću nalazi se izlivni spomenik prirode. Maslina stara više od 1500 godina. Olea Europea. Kaštel Novi. Godina 1512. letačka vlast dala je dozvolu trogirskom plemiću Pavlu Čipiku, nećaku Koriolana Čipika, da sagradi u moru, pored crkve Svetog Petra Klobučica, svoj kaštel i naselje uz njega. Poznat je i po vinogradu Ivice Radulića. Pronađeni su trsovi sorte crljeljak kaštelanski, u svijetu poznate kao Zinfandel. Bijači, staro hrvatsko selo, smješteno na zapadnom dijelu Kaštelanskog polja. Kaštel Stari. To je naša škola. To je naša škola. Na području Kaštel Starog u ranom srednjem vijeku Hrvati su osnovali sela Radun i Šušljar, koja su bila smještena na prijelazu uz ravnice u gorski dio. Kaštel Koriolana Čipika je prvi kaštel koji je sagrađen u Kaštelanskom polju za obranu od Turaka. Osnovna škola profesora Filipa Lukasa Kaštel Stari. Osnovna škola profesora Filipa Lukasa počela je s radom 1. siječnja 1985. godine kao samostalna škola, iako je zgrada sagrađena i u njoj se počelo s radom 1980. godine, ali kao sastavni dio škole Ante Bereten iz Kaštelovog. Jedno vrijeme škola je djelovala pod imenom Josip Babin Bepo, a od 17. siječnja 1992. godine mijenja ime. Škola je dobila ime po Filipu Lukasu, mještaninu, svećeniku, profesoru, znanstveniku i dugogodišnjem predsjedniku Matice Hrvatske. 1. rujna 1993. školi je priključena i područna škola Prgovec. Ono po čemu je škola prepoznatljiva je veliki maslinik koji se nalazi s južne strane zgrade na površini od 20.000 metara kvadratnih. Ovdje smo mi iz trećeg razreda kada smo krenuli u berbu maslina. Ovdje vidite slike našeg vrta. Zadruga Maslinik, osnovna škola profesora Filipa Lukasa, Kaštel Stari. Uz brojna ostala priznanja i nagrade, posebno ističemo priznanje iz 2002. godine za najljepši školski vrt. Škola ima i svoju himnu. Pređi su nam često bili uzor svita za koju je stihove napisao kaštelanin gospodin Ivo Cvitić. Učenička zadruga Maslinik osnovana je 1983. godine i nije imala prekida u svom radu. Posebnost ove zadruge je upravo maslinik veličine oko 15.000 metara kvadratnih, s više od 500 stabala raznih sorti maslina, te vrt površine oko 5.000 metara kvadratnih, u kojem uzgajamo lavandu, ruzmarin, buhač i drugo ljekovito, aromatično i ukrasno bilje. Maslinarska grupa zadužena je za održavanje maslinika i vrta, a posebno za uzgoj buhača. Godinama proizvodi ekološko čisto maslinovo ulje. Od 34.2010. smo ekoškola. Provodimo i sudjelujemo u raznim aktivnostima dugi niz godina. Ovdje možete vidjeti kad smo održavali akciju skupljanja starog papira. A ovdje je neka naših humanitarnih akcija za Božić. Ovdje obilježavamo dan kruha, a tu beremo masline. Zelena čistka.
Kaštel Habelovac i kaštel Lukšić. Današnje mjesto kaštel Lukšić imalo je tri kaštela za obranu od Turaka. Koncem 15. stoljeća obitelj Rosani podigla je na hridima svoj kaštel sa pripadajućim utvrđenim naseljem, kaštel Rušinac. Na prijelazu u 16. stoljeće podignut je kaštel Vituri. Djelimice na hridi obale, a dijelom u moru, a oko njega oblikovalo se naselje utvrđeno obrambenim zidovima, nazvano kaštel Vituri ili kaštel Lukšić. Vituri su u kaštelu živjeli sve do 1943. Istočni zid kaštela Vituri su sagradili svoje gospodarske zgrade. Sjeverno od kaštela Vituri iz 16. stoljeća je trg Brce. Nazvan je po brvnu Brce koje je služilo kao most kojim se preko jarka ulazilo u kaštel. Obitelj Kampi sagradila je tijekom 16. i 17. stoljeća više utvrda na području kaštel Kambelovca. Danas naziv kaštel Kampi nosi okrugla kula u središtu mjesta. Kaštel Gomilica i kaštel Sučurac. Splitske Benediktine su izgradile svoj kaštel radi zaštite seljaka koje su radili na njihovim posjedima u zapadnom dijelu. Na susjednoj hridi obitelj Butković sagradila je svoj kaštel. Bio je povezan s kopnom kamenim mostom na četiri luka i pokretnim mostom. Svetog Jeronima bila je sagrađena oko 1600. godine, izvan starog naselja oko Kaštijevca. U posrednoj blizini nove crkve je i romanička crkva svetog Kuzma i Damjana iz 12. stoljeća. U kaštel Gomilici je smještena i Marina kaštela, čija je izgradnja započela 2002. godine i koja danas ima gotovo 400 kuća. Kaštilac je jedan od lokacija gdje se snimala na serija Game of Thrones. U kaštelu Sučurcu nalazi se najstarija obrambena kula u kaštelima koju je 1392. sagradio splitski nadbiskup Andrija Benzin kako bi zaštitio seljake naselja Putanj smještenog na obroncima Kozjaka oko crkvice Svetog Jurija. Nizom dodatnih zahvata, kula je postala naselje uz more. Četvrti A razred. Mi smo četvrti A razred. U razredu je 26 učenika. Prvi smo put krenuli s projektom na e-twinningu u drugom razredu. Tada je to bio jedan projekt. Slikovnica mog zavičaja, grada i razreda. Uživali smo u svim aktivnostima i polako smo se navukli na projekt. Sada u četvrtom razredu sudjelujemo u više e-twinning projekata. Veseli nas rad, suradnja s drugima, prezentiranje naših uradaka. Kroz razne aktivnosti, a na zanimljiv način, naučimo puno toga. Za dva projekta smo dobili i oznake kvalitete i na to smo posebno ponosni. Ove godine imamo i web stranicu razreda gdje roditelji i svi koji žele mogu pratiti naše aktivnosti i rad. Ovdje vidite oznake. Hvala vam na pažnji. A ovdje možete vidjeti naše razglednice koje smo radili na projektu. Hvala puno ti, hvala. Ovo je bila predivna prezentacija. Biljka prepoznatljiva za nikoga. Ajmo, postavljajte pitanje. Koje boje? Koje boje? Možete postavite pitanje da mi odgovorimo sa da ili sa ne. Ajmo.
Postavljate pitanje za mene. Ajde, Sofija. Je li boda kad je dotakneš? Ne. Jeste li snimali radio emisiju o njoj? Nismo, ne. Da li je crvena? Ne. Lana? Je li zelena? Nije, ne. Dobro. Karakteristično za njihov zadršaj. Je li malo? Je li malo? Pa nije baš malo. Nisam čula pitanje, možete ponoviti. Je li žuto? Je, da. Leona, kaže žuto. Lucija? Je li to ugrožena vrsta? Ugrožena vrsta? Nije, ne. Sad se saznam da je žuto. Sofija? Jesmo li raditi neke napitka pića ili neke kreme? Ne. Znate gdje je Sisak, jedna nam karta, znači dole ispod Zagreba, koji je to za zaličaj, pa malo tu. Ajde, daćemo vam još jedan, možemo vam dati još jednu asocijaciju, može? Dakle, koristi se u prehrani kod nas više životinja, ali jedu tu biljku i ljudi, jel? I smatra se danas delicijom, evo. Ali uglavnom mi njome hranimo životinje. Probajte sad. Hrana životinjama? Jedu koke, jedu dice. Evo. Je li to slama? Ja. Nije slama. Luka, predsjednik razreda Luka želi reći. Je li to kukuruz? Da. Jeste ga čuli? Da. Bravo. Evo ga. Ok, ajde, dajte nam barem jedan onako ključ. Spada isto, ajmo, podlačit ćemo vam u prehranu i jako je zdravo. Znači uvršteni u prehranu i jako je zdravo. Karakteristično za nas zavičaj, no? Karakteristično za zavičaj Dalmacije. Da, ne. Dobro, ajde krenite sa pitanjima. Prehrana. A je li to nešto što je malo? Ne. Može biti svakako. Može. Zvoli, Luka. Pa, može. Drago nam je što smo se upoznali i što smo danas podijelili jedan sat zajedničkog učenja, igre i dobre zabave. Naučili smo dosta o vašem kraju. Nadamo se da ćemo uskoro zajedno raditi na jednoj radijskoj emisiji. Do ponovnog susreta želimo vam puno uspjeha u radu. Hvala! Dobro. Luka, hvala. Naš predsjednik razreda je također Luka. Moram upozoriti da on ima malu tremu i malo kraći tekst, ali nema veze, odradit će to Luka. Ajde Luka, ustani. Jel vidite Luku dolje? Vidimo, vidimo. Super. Vidimo ga. Evo. Dragi prijatelji, bilo nam je lijepo sudjelovati u video konferenciji. Ovo je za nas, da nam se mi kažemo jedne drugima u radu. Sretno i puno pozdrava do idućeg susreta. Želim vam četvrti, ja sam učiteljica. Jeste učiteljici znaju montirati materijale, pa ću vam napraviti jednu lijepu emisiju o tome. Evo ga. Super. Super, želim vam evo divan nastavak ovoga dana i cijelog ovoga tjedna i nastavite dalje tako raditi kako radite. Izvrsni ste. Evo, moram pohvaliti i svoje koji su se, bez obzira na to što idu popodne u školu, pojavili danas na ovoj videokonferenciji i naravno svi petice imaju, ne, koji su tu.
Evo i ja isto dajem s princima pet. Dobro. Evo ga. Dobro, ja ću sada zaustaviti snimanje i vidimo se. Dječice, doviđenja, učiteljice. Dobro, evo vidimo. Bok. Bok.